Hvaljen Isus i Marija. Evanđelski tekst treće Vazmene nedjelje na početku nam donosi kako su učenici razgovarali o onome što se dogodilo učenicima na putu u Emaus. Prepoznali su Isusa u lomljenju kruha. U tom trenutku Isus dolazi među njih i govori: "Mir vama." Reakcije učenika bile su strah i zbunjenost. Iako su čuli priču učenika koji su ga susreli na putu u Emaus, nisu mogli vjerovati da je stvarno Isus živ i da je uskrsnuo. A zašto? Jer nisu doživjeli svoj osobni susret s njim. Stoga su mislili da vide duha. Isus prepoznaje što je u njihovim srcima i pita ih zašto su se prestrašili i zašto sumnjaju. Pokazuje im svoje ruke i noge, te dopušta da ga dodirnu, da vide da nije duh. A oni se i dalje čude i ništa im nije jasno. Zatim ih pita da mu dadnu jesti i on pred njima pojede komad pečene ribe. Potom im je počeo tumačiti pisma i otvorio pamet da razumiju. Isus i danas dolazi među nas po rukama svećenika u malom komadiću kruha u bijeloj hostiji. On tako velik i neizmjeran kojeg ništa obuhvatiti ne može, radi nas postaje malen, bespomoćan i siromašan, te nam govori: mir vama. Dragi brate i draga sestro, iako se i ti možda čudiš i dalje, te ne vjeruješ da je on među nama, Isus je živ i tu je. Strpljivo čeka tvoj pogled, tvoju prisutnost, tvoj vapaj, tvoju molitvu, tvoju ljubav. Čeka tebe koji ćeš mu dati jesti, koji ćeš mu dati svoje srce. Isus i tebi danas želi darovati svoj mir, ljubav i neizmjerno milosrđe. Ne zaboravi da Bog uvijek ima raširene ruke za tebe kao milosrdni otac i da te čeka. U kakvoj si god situaciji i što god da si učinio, u očinsku kuću svoga oca možeš se vratiti. Jer ako tko i sagriješi, zagovornika imamo kod oca, Isusa Krista, pravednika. On je pomirnica za grijehe naše, i ne samo naše, nego i svega svijeta. Isus, koji jest put, istina i život, dolazi i daruje nam život, život vječni. Mi nismo otkupljeni nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca nevina i bez mane. Sveti Padre Pio je molio: ostani sa mnom Isuse u životu i svim opasnostima, trebam te. Dopusti da te prepoznam poput tvojih učenika u lomljenju kruha, tako da Euharistija bude svjetlo koje razgoni mrak, snaga koja me jača, jedina radost moga srca. Zamoli i ti Isusa i dopusti mu da ti otvori pamet, da možeš razumjeti pisma i prepoznati ga u lomljenju kruha. Kako bi tako nahranjen i ispunjen s Kristom, te okupan u njegovom milosrdnom pogledu, mogao ga prepoznavati u svakom čovjeku i biti svjedok radosne vijesti. Neka ti ova nedjelja bude ispunjena mirom i radošću.